Dobro jutro. Danas radimo hladnu španjolsku juhu od rajčice poznatu pod imenom gaspačo. Za to nam je potrebno kriške kruha, bijeli vinski ocat, svježa crvena paprika, svježi krastavac, mladi luk, češnjak, prženi listići badema i pelati rajčica. Prije svega, svo povrće smo oprali i narezali. Češnjak smo protisnuli, a malo krastavaca i paprike ostavili smo za ukrašavanje. Kruh smo narezali na kockice. Sada u ugrijanu tavu stavimo listiće badema i kratko ih pržimo dok ne počnu dobivati boju. Kada su gotovi, ugasimo vatru, a u posudu multipraktika stavimo pelati rajčicu, dodamo krastavce, mladi luk i crvenu papriku, protisnuti češnjak, na kockice narezan kruh, preko svega stavimo pržene bademe, ulijemo malo vinskog octa, zatvorimo posudu i sve zajedno izradimo, pomalo doljevajući vodu do željene gustoće. Sada otvorimo multipraktik, izvadimo nož i maknemo poklopac. Hladnu juhu gaspačo sada posolimo. Po želji začinimo svježim ljevenim paprom. Također umiješamo po želji maslinovo ulje. Evo, juha je gotova. Poslužimo je u tanjure. Ukrasimo sa malo svježeg povrća, krastavaca, paprike i listićem svježeg peršina. I uz ovo jelo preporučam bijelo vino Malvaziju. I to je to. Dobar tek!